Sva se odrina osušila, sve je posječeno. To je bila banja također obitelji Brbora. Grafit na starom kući Pera Brbore. A stvarno su komiti jebote Bog. Nama čast. Vidite na koji način su se sve igrali. Što su sve izmišljali. Vanjski izgled još jedanput stare kuće Pera Brbora. Do nje sa lijeve strane obiteljska kuća Balda Brbora. Upaljena nije. Unutrašnjost obiteljske kuće Balda Brbora. Grafit na garaži nove kuće Pera Brbore. Također skroz posječena odrina. Lijepi kameni skalini tako da su ih stukli. Spavaće sobe u novom kući Pera Brbore. Pogledajte u kakvom je to stanju. Isprolijevano bituminom. Vjerojatno im je bila namjera upaliti, međutim nisu stigli. Zaseok Trpići. Obiteljska kuća Balda Zirković. Nije upaljena. Kamena skala, čitava stučena.
Obiteljska kuća Joza Zvjerković. Ovo je dvorište i garaža također Joza Zvjerkovića. Kuća Nika Ratković sa starim kominom. Garaža i obiteljska kuća Antuna Nikolića. Ispred kuće Antuna Nikolića je nekad bila stara seoska gustirna. Vidite što su čak i od nje učinili. Obiteljska kuća Pera Mirović nije upaljena. I obiteljska kuća Miha Marušić također nije upaljena. Obiteljska kuća Braca Radulović nije upaljena. Garaža Pera Mirović. Te ulazak u kuću
Sve je prazno, odnešeno, pokradeno. Dvorište i obiteljska kuća Miha Marušić. Obiteljska kuća Radulović. Ostaci od glisera vlasništva Pera Konjuh, zapaljenog u vrtu ispred kuće Braca Radulović.
zaseok Zabreže, koji iz daline prilično stravično izgleda zato što je potpuno upaljen. Jugoslavenski dinari. Svjetska kuća Iva Radinković konzula, potpuno upaljena. Ovdje vidimo radionicu i garažu Pera Radinković. Ovako izgleda unutrašnjost nove kuće Iva Radinković. Sve okolo upaljeno, no na sred kuhinje zdrav drveni stol. Sve druge prostorije ove kuće izgledaju isto ovako. Pera Radinković, koji je inače stalno nastanjen u Rijeci, također nova kuća. Unutrašnjost kuće je također upaljena, kao što se vidi. Ovdje vidimo upaljenu garažu Iva Radinković Ile. Ovo je unutrašnjost potpuno upaljene kuće Iva Radinković.
U ovom momentu dok snimam upravo se vidi da je granata pala negdje ispod dola. Još jedan put se vidi u dalini oblak od neprijateljskih granata u blizini naše crkve. Obiteljska kuća Mihočević, Antuna. Nije upaljena. No kako se vidi u vrlo bijednom stanju. Obiteljska kuća Iva Radinković, Botice, također totalno upaljena. Ovo je unutrašnjost obiteljske kuće Iva Radinković. Ovo je vjerojatno nekad bio podrum. Na sve strane samo prah i pepeo. Ništa živo nije ostalo. Ispod kuće se vidi ostaci stare mlinice u Zabrežama. Još jedan pogled izvana na staru mlinicu koja je bila dakako u upotrebi. Oko također potpuno upaljena. Dva zdrava drvena stolčića na sredu upaljene kuće. Ta kuća Mata Brbore, Maća iz Zabreža, nije upaljena. Unutrašnjost spomenute kuće. Sada idemo u zasev Konjusi. Kuća Boža. Ovo je kuća Boža Konjuh, nova, koja nije upaljena. A da napomenemo, u spomenutom zaseoku Konjusi su za čitavo vrijeme okupacije ostalo dvoje mještana, to su Niko Konjuh i Mare Konjuh, koji su, hvala Bogu, ostali živi i zdravi do dan današnjeg. U Konjuh nalazimo dva kotla od rakije, su vjerojatno četnici pekli rakiju i opijali se. Ovo je ulazak u obiteljsku kuću Boža Konjuh, novu.
Ovo je tor Nikize konjuh u Konjusima koji je upaljen. Ovdje vidimo podrum, Ivice konjuh. Vidimo dva pršuta koja visu, koji su bili vjerojatno sakriveni, inače da su ovako visili bili bi ih pojeli. U subotu ujutro bio je zdrav, a kad smo došli u nedjelju ujutro on je bio pogođen. Znači u subotu navečer od 8:30 do oko 9 bio je pogođen. I ovo je dosta teški projekt, Ivica, je li? To je vjerovatno haubica. Hvala Bogu što niko nije bio tu. Bila je noć. Bolje da je tu nego. A jes. Unutrašnjost kuće Ivice konjuh. To je malo raspremljeno, inače to je bilo isprevrtano prilično. Prljavo. Tu je stala, prema informacijama, izvidnica Jugoslavenske vojske. Evo kuhinja je čitava, samo to se prijavo i razbaca. Uglavnom nijesu sušili kuhinju. Ulazimo u obiteljsku kuću Nika i Iva konjuh. Rekao sam već, Niko i Mare konjuh su čitavo vrijeme kroz proteklih 6-7 mjeseci ostali u Dolima. Skupa su živjeli sa vojskom. Kako im je bilo, rekli su da ne bi mogli ispričati za godinu dana. I nije smo vidjeli Iva Ivančeva, nije slikao kuću nama ovo što je izgledala vikendicu i nije snimao Baskova. I crkvu zato, da smo sam nekaj gazetu pa. Fajn nisi, Marija. Da ne može si kako si. Ne znaju tomu tamo. Neću ja optuživa na koncu gori kurac. A jel možeš reći, jesu li bili, je li bilo više Srba ili Crnogoraca? Ne mogu. Ne možeš. Više je bilo Srba, ja bih rekao. Mijenjali su se. Ovih Bosanac, ovih i... A dobro, reci mi, jesu vas fizički maltretirali kako kroz ih? Nikako, ja? Hvala im to uvijek. Znači fizičko maltretiranje nije bilo nikako? Nikako. Jesu li vas ispitivali puno, ako smiješ to reći? Nikako. Jesu svega 5 minuta, prvo i više. Mihajlović. Bili su razgovori kroz razgovore, a... Jesu, Slušali su recimo Zaduži Mihanovića da im pripovidim, pa su slušali okre smo doselili ovdje, mi konjusi i tako, te stvari. Da. Jedan pođe, drugi dođe ga. 6 A, mjeseci je trajalo. se izmijenilo. Da. A reci mi, ako vam je što falilo ovako cigara, kruha i tih stvari, da li su vas donašali? Svega imam cigara za pol godine. Ništa im falilo nije često. Nije. Da. Doktora smo imali 10 puta. Da. Soba da nije doktor. A kad su išli, jesu li vam se javili ovi barem što... Ista su